Hej bok, ja sam Marko i danas radim tiramisu. Vjerojatno većini među omiljenim receptima i danas ću vam pokazati kako ga ja radim. Vrlo je jednostavan i sada ćemo prijeći sastojke i još ću naglasiti da u ovaj recept ne idu sirova jaja, što je svakako pozitivno. Pa idemo na sastojke. Žumanjci, mlijeko, šećer za kremu, brašno, mlijeko, šećer koji nam ide u mlijeko, mascarpone, margarin, vanilija ekstrakt, voda, kava, šećer za zasladiti kavu, količina koja je napisana može se prilagoditi prema vašem ukusu, kakao u prahu. Za kakao vam neću govoriti nikakvu količinu, to stavljate koliko želite. Također, još ćemo posipati malo i čokoladu na kraju na ribanu, to isto ako želite i koliko želite. Rum možete izbaciti ako vam ne paše i piškote. U ovu veću količinu mlijeka stavljam šećer, veću količinu šećera i to ćemo sada kuhati. Kuhajte na srednjoj vatri i zgasite prije nego što prokuha. Malo povremeno pripazite na mlijeko, naravno pogotovo još dok vam se šećer nije otopio do kraja. To ću malo smanjiti. I idemo mi sada na kremu. Znači ovdje imam žumanjke, mogu isto koristiti ovo u pjenjaču i to treba izmočkati. Dodajte im mlijeko. Šećer i na kraju brašno. Zgasio sam mlijeko prije nego što je prokuhalo i sada ga treba postepeno dodavati u smjesu s jajima. To svakako trebate raditi postepeno da vam se jaje ne skuha i cijelo vrijeme dobro miješati. Dodajte samo mali dio da temperiramo. I onda dalje postepeno dodavajte. Sada se ova smjesa može vratiti u lonac zato što ćemo dalje kuhati. Znači ne može obrnuto jer bi nam se inače jaje skuhalo. Ako vam se to ipak dogodi, odnosno ako ćete imati koji komadičak, to se sve može procijediti i nije ništa uništeno. Evo, samo što nije prokuhalo, sada ću se prebaciti na ovakvu silikonsku da mogu bolje miješati. I kuhajte još minutu do dvije da se onako još fino zgusti. Evo, sada ću to zgasiti. Sada dodajte margarin, pomoći će ako je na sobnoj temperaturi. Brže će se otopiti i lakše. Jednostavno on će se sada od topline otopiti. Dodajte i ekstrakt vanilije. I 60 ml ruma. To dobro zamiješajte. I sad kad ste to sve zamiješali, prebacite u neku posudu. Sad se to treba pokriti sa folijom, prozirnom folijom, da nam se ne bi primila korica. I ostaviti da se malo ohladi. I onda se može staviti u frižider da se dalje ohladi. Kada vam je ohlađeno, onda ćemo dalje. Znači folija treba dodirivati smjesu. Sad ću u vruću vodu dodati kavu i to ću zamiješati. Dodat ću i šećer. Kada vam se šećer otopio, dodajte i rum. I to sastavljam sa strane. I sada kad vam je ta smjesa topla, ne vruća, ne hladna, topla, umačete piškote u smjesu i slažete ih. Nemojte ih previše namočiti, nemojte ni premalo. Ja stavim donju stranu u kavu
pokrenem dok ne dođem opet na isto i to je to. I sada slažem. Ovo je toliko dobar tiramisu da bi vam preporučio da odmarajete duplu količinu. Ja bi to čak i napravio, pa bi radio u možda malo većem protonu pa da mi je mrvicu više, iako je ova visina sasvim dobra, ali ipak sam se zadržao na originalnoj količini, jer naravno svi ti sasvici dosta koštaju, pa ako možete, svakako preporučam. Evo, ja sam tu dobio 16, sam ih poslagao, 8, 8, i sad na to ide krema koju još moramo doraditi. Sad treba u ovu smjesu dodati mascarpone. To dodajte i sjedinite dobro. Možete ovako malo gnječiti da se to sve dobro sjedini. Sada se vraćamo na piškote, treba sada prekriti sa smjesom. Ja bih iskoristio sada većinu, a za kraj ostavio manje, zato što gore možemo posipati sa kakaom i čokoladom, pa će se sve to pokriti ako slučajno ima koja rupica. Zato bi ja više iskoristio ovdje u sredini. Dobro premažite. Evo, i kad ste to napravili, sad ide novi sloj piškota. Ja sam već počeo stavljati piškote, ali sam se donekle na vrijeme sjetio. Sad ide između kakao u prahu, fino pospite. Zapravo posipate po želji. I sada stavljate piškote, otprilike po istom ovom uzorku. Evo, znači ja sam dva reda po 18. I sada idemo sa novim slojem kreme. Ja ne pazim previše hoće li mi otići između, jesu li mi dobro spojene piškote, ako ode ovdje, nema veze. I na kraju opet posipati sa kakaom u prahu. Znači gorki kakao. To možete onako dosta, zato što je sve ostalo slatko. Kada se ovo fino ide jedno s drugim. I sad ću ja još naribati malo čokolade. To sve koliko želite. Evo, i kad ste napravili nered, to je to. Ako vam je krema bila dobro rasvađena, što se mene tiče možete odmah navaliti. Iako naravno da je najbolje da to još fino odstoji u frižideru. Ja imam kojemu komad od jučer, tako da ću njega probati. Znam koliko je dobro. Ovo svakako preporučam, pretplatite se na kanal ako još niste, besplatno joj možete puno pomoći kanalu. Možete pogledati Instagram i Facebook, zajedno sa sastojcima vam je sve dolje ispod videa. Možete pogledati naravno i druge videe. I hvala vam, bok!